Pa o tome je govorio danas i ministar, vidio sam njegovu izjavu, dakle očekujem dobru raspravu ovdje, radi se o jednom tragičnom događaju, evo želim još jednom izraziti suosjećanje sa članovima obitelji, onih koji su stradali. Ovdje će biti provedena rasprava, ona će sigurno imati i svoj politički ton, ali ključno je da istraga utvrdi nadležne državne institucije što se zaista dogodilo i ako ima onih koji su odgovorni da odgovaraju. To. Kako suradnju očekujete sa gospodinom Radićem? On očito ostaje dio parlamentarne većine. Treba li se tu da sad nešto mijenjati, koalicijski sporazum? Vidjet ćemo u ovome trenutku. Vidio sam ono što je govorio kolega Radić. On prema onome što je rečeno ostaje dio vladajuće većine. Zato sam i rekao da ona vjerojatno ima 79 zastupnika. Rekao je isto tako da je želi da se sve stavke potpisanog između HDZ-a i Domovinskog pokreta primjenjuju. On više nije dio Domovinskog pokreta, nego najavljuje potporu, ali koliko sam shvatio, uz uvjet da se ono što je dogovoreno poštuje. Dakle, radi se o jednoj sad malo situaciji koja je isto tako izvan onoga što smo imali do sada i razgovarat će se, tražit će se rješenja koja će biti prihvatljiva i vladajućoj većini, HDZ-u naravno u okviru te vladajuće većine, a i kolegi Radiću i njegovim suradnicima koji žele biti dio vladajuće većine. Dakle, ne mogu... Pa dobro je imati veću vladajuću većinu nego manju vladajuću većinu, ali još jednom ponavljam, mi smo i cijeli prošli mandat odradili sa 76, odnosno 77 zastupnika, pa i onaj pretprošli je bila relativno mala parlamentarna većina, ali je puno važnije od samoga broja da se partneri odnose korektno jedni prema drugima, da imamo i međusobno uvažavanje i razumijevanje i da suglasje oko politika koje vlada provodi i zakona koje mi u Hrvatskom saboru donosimo. Dakle, taj broj nije nužno ono što će odrediti stabilnost vladajuće većine, ali još jednom ponavljam, uvijek je bolje imati pokojeg zastupnika više u većini. Kažete da ste shvatili iz njegovih riječi da on zapravo će podržati, dati svoju podršku vladajućoj većini, ipak negdje je ostavljao dojam da bi on svejedno volio da se sjedne, da se pregovara o nekim stvarima. Mislite li da će možda uvjetovati tu podršku nečim, da će ipak negdje... Pa jako vam je teško uvjetovati ako nemate polugu za pritisak. Dakle, budući da mi imamo većinu, vjerujem da je interes i kolege Radića da se kroz razgovor dođe do onih rješenja koje su prihvatljive i njegovoj političkoj opciji. Nema ucjenjivanja, to smo pokazali u ova tri mandata i na to nikad nećemo pristati, ali ni ne mislimo da će doći do bilo kakve ucjene ili pritiska, vjerujem da ćemo kroz razgovor doći do rješenja koje su prihvatljiva jednima i drugima. E, to ovisi o prijedlogu koji će doći od strane vlade. Ono što mi se čini nekako da smo u toj raspravi sada javnoj izgubili ono što nam je glavni smisao kada je u pitanju donošenje novog zakona o porezu na nekretnine. Dakle, cijela priča kreće od ideje da se smanji cijena kvadrata za prodaju i da se smanji najam. Dakle, nama je želja da mlade obitelji mogu kupiti prvu nekretninu. Kakve su sada cijene, to je iznimno teško. I ovo je jedan od načina, dakle, da se stave u funkciju navodno 600.000 stambenih jedinica u Hrvatskoj koje nisu ni u kakvoj uporabi. Dakle, zgrade su, ti stanovi ili kuće su prazni i u njima nitko ne živi, niti su one u dugoročnom najmu. I sada, da bi vlada potakla stavljanje u funkciju tih prostora, želi porezom na nekretnine vlasnike na neki način potaknuti da ili ih stave u najam, ili ih stave na prodaju, a onda će veća ponuda trebala bi dovesti do nižih cijena. Dakle, to je smisao. Nije smisao napuniti državni proračun na račun hrvatskih građana, nego oni koji imaju višak stambenog prostora, koji ga nisu stavili u funkciju, kroz ovaj novi porez potaknuti ih da to učine.
Sad imam dojam kao da smo izgubili fokus što je glavna ideja i zašto je uopće do toga došlo, nego smo sad koncentrirani da li će to biti novi udar na građane. To uopće nije ideja tog zakona. Ali pustimo još neko vrijeme vladi da iznađe nove eventualno prijedloge i rješenja, a mi ćemo onda u Saboru o tome razgovarati.